U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Svetog Duha sa svima vama. Braćo i sestre, od srca sve vas pozdravljam. Nas koji smo došli iz Zagreba i pozdravljam s nama fra Tomislava koji je isto tako došao s grupom Hrvata i Slovenaca. Evo, ona koja uvijek okuplja, blažena Djevica Marija, okupila nas je i ovdje sa različitih strana svijeta da bismo se zajedno susreli s kim? S Isusom Kristom. I ovaj čin, ovaj trenutak, ova euharistijska molitva je upravo susret s Gospodinom našim Isusom Kristom koje nam je blažena Djevica upravo podarila i koja nam je poslala, to jest pozvala nas da naš život usmjerimo prema njemu. U današnjem evanđelju slušat ćemo kako Isus s apostolima, s učenicima, obilazi Galilejom i Herod, koji je čuo da obilazi i iz one svoje ljudske znatiželje, želi susrest ga. U onoj svojoj znatiželji, ali i više možda u onoj svojoj savjesti koja ga peče i koja ga proziva, želi vidjeti tko je uistinu taj. Pa mu jedni govore da je Ilija, jedni da je Ivan Krstitelj ili neki od proroka. Evo pokušajmo u svom životu isto tako posvijestiti sebi tko je za mene Isus Krist. Tko je taj koji me svakodnevno podržava, poziva? Tko je taj kojim se svakodnevno hranim, okrepljujem, čije sakramente služim i koristim? Evo i dok budemo proispitivali svoju savjest u ovom trenutku, pokušajmo se upravo osvijestiti tih sakramenata koje smo često puta u životu ili zapustili ili zanemarili. Pa evo pokušajmo se i na ovom mjestu uz onu molitvu na koju nas poziva blažena Djevica Marija posvijestiti upravo bit i važnost sakramenata kako bi ta naša molitva uistinu bila djelotvorna, plodonosna, vidljiva i u nama i oko nas. Skrušimo se i pokajmo. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, oprostio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Bože, Ti si roditeljicu svoga Sina postavio za majku i pomoćnicu kršćanskom narodu. Daj, molimo Te, da živimo pod njezinom zaštitom i crkva se Tvoja raduje zbog trajnog mira. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova.
početak knjige proroka Hagaja. Druge godine kralja Darija, 6. mjeseca, 1. dana u mjesecu, dođe riječ gospodnja preko proroka Hagaja Zerubabelu, sinu Šealtijelovu, namjesniku judejskom Jošuji, sinu Josadakovu, velikom svećeniku. Ovako govori gospodin nad vojskama, narod ovaj govori, nije još došlo vrijeme da se opet sazda dom gospodnji. Zato je došla riječ gospodnja preko proroka Hagaja. A vama je vrijeme da stanujete u pokrivenim kućama dok je ovaj dom razvaljen. I zato ovako sada govori gospodin nad vojskama, razmotrite svoje putove. Sijete mnogo, malo dovozite, jedete, a niste siti, pijete, a napojit se ne možete, odjevate se, a nije vam toplo. Poslenik zarađuje plaću, a stavlja je u prodrt tobolac. Ovako govori gospodin nad vojskama, razmotrite svoje putove, idite na goru, dovezite drva i podignite opet dom. Biće mi to milo i proslavit ću se. Riječ gospodnja. Bogu hvala. Gospodin ljubi narod svoj. Gospodin ljubi narod svoj. Pjevajte gospodinu pjesmu novu i u zboru pobožnika hvalu njegovu. Nek se raduje Izrael stvoritelju svojem, kralju svom, neka klikću sinovi Siona. Gospodin ljubi narod svoj. Neka u kolu hvale ime njegovo, bubnjem i citrom neka ga slave, jer gospodin ljubi narod svoj, spasenjem ovjenčava ponizne. Gospodin ljubi narod svoj. Neka se sveti raduju u slavi, neka kliču sležaja svojih, nekim pohvale Božje budu na ustima, nek bude na čast svim pobožnicima njegovim. Gospodin ljubi narod svoj. Aleluja, aleluja, aleluja. Blažena ti što povjerova da će se ispuniti što ti je rekao gospodin. Aleluja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme dočuo Herod tetrah sve što se događa, te se nađe u nedoumici glede Isusa, jer su mu neki govorili: Ivan uskrsnu od mrtvih. Drugi: pojavio se Ilija. Treći opet: ustao je neki od drevnih proroka. A Herod reče: Ivanu ja odrubih glavu, tko je onda ovaj o kome toliko čujem? I tražio je priliku da ga vidim. Riječ gospodnja. Slava tebi, Kriste. Ostanimo trenutak u šutnji. Braćo i sestre, zazovimo Boga Otca našega koji je djevicu Mariju učinio pomoćnicom i zaštitnicom vjere kršćanskog naroda. Po njezinu zagovoru molimo milost da budemo jaki u vjeri. Recimo zajedno: Ti si naša pomoć, gospodine. Ti si naša pomoć, gospodine. Pogledaj, gospodine, svoju crkvu koja je u trajnoj opasnosti od zasjeda zla.
i pomozio je da se ponizno uzda u Mariju, pomoćnicu kršćana, te svaki dan iskusi Tvoju svjetlu nazočnost, molimo Te. Ti si naša pomoć, Gospodine. Bdi, Gospodine, nad našim papom, nad našim biskupima i svim pastirima crkve i učini da utvrđeni u vjeri mogu voditi sve narode putem obilježenim Tvojim zapovjedima, molimo Te. Ti si naša pomoć, Gospodine. Utvrdi, Oče, na putu nasljedovanja Krista sve posvećene muškarce i žene i pomozi da, promatrajući Mariju, svima daju svjedočanstvo velikodušnog i radosnog predanja, molimo Te. Ti si naša pomoć, Gospodine. Udijeli, Oče, svakoj ženi da izražava majčinsku nježnost Djevice Marije i da se uvijek stavi na stranu života, molimo Te. Ti si naša pomoć, Gospodine. Svrni svoj pogled, Oče, na nas ovdje okupljene. Učini da od Marije učimo ponizno se povjeravati Tvojoj riječi, kako bismo u svakoj životnoj prilici iskusili čudo Tvoje ljubavi, molimo Te. Ti si naša pomoć, Gospodine. Prikazujemo Ti, Gospodine, i sve one koji su se u naše molitve preporučili, kojima smo obećali našu molitvu i za koje smo dužni i odgovorni moliti, molimo Te. Ti si naša pomoć, Gospodine. U trenutku šutnje prikažimo našu molbu, nakanu s kojom smo došli na ovu Euharistiju. Molimo Te. Ti si naša pomoć, Gospodine. Zahvaljujemo Ti, Oče, za jedinstveno mjesto koje si dao Djevici Mariji u dijelu otkupljenja. Neka ona koja je u punini sudjelovala u Kristovu otajstvu, nastavi nas voditi u izgradnji Tvoga kraljevstva i spasenja. Po Kristu našem Gospodinu, po kojem sva dobra svijetu daješ. Amen. Mi Ti, Oče, prinosimo ploca, njiva, kruh i vino. Primi naš dar, primi naš dar, Oče naš. Primi naš dar, primi naš dar, Oče naš. Zdarovima primi, Oče, naša srca, neba stvorče. Primi naš dar, primi naš dar, Oče naš. Primi naš dar, primi naš dar, Oče naš. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primi, o Gospodin, žrtvu iz Tvojih ruku na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Gospodine, radujemo se spomen slavlju roditeljice Tvoga Sina i prinosimo Ti žrtve hvale. Daj da uz pomoć tolike majke osjetimo da nam Ti pomažeš u svim protivštinama. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, Sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. Jer Ti si neokaljanu Djevicu Mariju, roditeljicu svoga Sina, postavio za majku i pomoćnicu kršćanskom narodu, da pod njezinom zaštitom neustrašivo bije boj vjere, bude čvrst u nauku apostola, sigurno korača kroz oluje svijeta, dok radostan ne stigne u nebeski grad. Stoga i mi sada i dovijeka sa svom vojskom anđela, odanom dušom kličemo: Svet, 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 svet,
Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Slavimo Te, Oče sveti, velik si i sva si djela svoja mudro i s ljubavlju učinio. Čovjeka si sazdao na svoju sliku i povjerio mu brigu za cijeli svijet, da služi samo Tebi stvoritelju, a svemu stvorenju gospodari. A kad je neposlušan izgubio Tvoje prijateljstvo, nisi ga ostavio pod vlašću smrti, nego si svima milosrdno pritekao u pomoć da Te tražeći nađu. Više si puta ljudima i savjet ponudio i poučavao ih po prorocima da iščekuju spasenje. I tako si, Oče sveti, ljubio svijet, da si nam u punini vremena poslao spasitelja, jedinorođenoga sina svoga, utjelovljen po duhu svetom i rođen od djevice Marije, živio je s nama, nama u svemu jednak osim u grijehu. Spasenje navještao siromasima, otkupljenje sužnima, tužnima radost. A da ispuni Tvoj naum, predade se u smrt i uskrsnuvši od mrtvih smrt uništi, život obnovi. I da ne živimo više sebi, već njemu koji za nas umrije i uskrsnu, onima koji vjeruju, Oče, posla kao prvi dar od Tebe Duha Svetoga, da On u svijetu djelo njegovo dovrši i izvrši svako posvećenje. Molimo Te zato, Gospodine, neka Duh Sveti posveti ove darove, te postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista, da proslavimo ovo veliko tajstvo što nam ga On ostavi za savez vječni. I kada dođe čas da ga Ti, Oče Sveti, proslaviš, jer je ljubio svoje koji bijahu na svijetu, ljubio ih je do kraja, i dok su bili za večerom, On uze kruh, Tebe blagoslovi, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako uze kalež pun roda trsova, tebi zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Zato i mi, Gospodine, slaveći sada spomen čin svoga otkupljenja, spominjemo smrt Kristovu i njegov silazak u carstvo mrtvih. Ispovjedamo njegovo uskrsnuće i njegovo zašašće tebi s desna, te iščekujući njegov slavni dolazak, prinosimo ti njegovo tijelo i krv, žrtvu tebi ugodnu i svemu svijetu spasonosnu. Pogledaj, Gospodine, na žrtvu koju ti sam pripravi crkvi svojoj i dobrostivo daj da svi pričesnici ovog jednog kruha i kaleža, Duhom Svetim sabrani u jedno tijelo, u Kristu postanu živa žrtva na hvalu slave Tvoje. A sada, Gospodine, spomeni se svih oni za koje ti prinosimo ovu žrtvu, ponajprije sluge svoga pape našega Franje, svih naših biskupa, zbora biskupa i svega svećenstva, i onih koji ti prinose i ovi što pred tobom stoji, i svega naroda svoga i svih koji te traže iskrena srca. Spomeni se svih oni koji preminuše miru Krista Tvoga i svih pokojnika kojih je vjera samo tebi znala. Oče blagi, daj svima nama, djeci svojoj, da s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, svojim apostolima i svetima, postignemo baštinu nebesku u Tvome kraljestvu, gdje ćemo te sa svim stvorenjem, oslobođeni raspadljivosti grijeha i smrti, slaviti po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ.
po Kristu, i s Kristom i u Kristu. Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu i dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio sa svima vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir Kristov jedni drugima. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganjca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ostavit ću dušu. Sveta pričest bit će pod obje prilike, stoga vas molim da dođete tamo skroz ispred onog lanca. Stop.
Krista živa. Kada nas žića put hoće da jadom smrvi, štita gle Kristova, tijelo mu svete krvi. Kruše života ljubavi vir, što dušam našim donosiš mir. Ti snagu daješ na putu tom, ti vodiš nas u očev dom. Divna tajno ljubavi znak, što svjetlom svojim razgoniš mrak, ti snagu daješ na putu tom, ti vodiš nas u očev. Sunce života, toplota tva, grije sve duše i srca sva. Ti snagu daješ na putu tom, ti vodiš nas u oče. Veselo, braćo, kliknimo na radost roda svog. Pjevajmo bijeloj hosti, u njoj je živi Bog. Hostio sveta Bože naš, očuvaj, brani nas. Naša budućnost tobom sja, u tebi naš je spas. Naša budućnost s tobom sja, u tebi naš je.
dušo Kristova osveti me, tijelo Kristovo spasi me, krvi Kristova napoji me, vodo iz prsiju Kristovih operi me, muko Kristova okrijepi me, o dobri Isuse usliši me, među rane svoje sakri me, ne dopusti mi da se odjelim od tebe, od neprijatelja zlobnoga brani me, na času smrti moje zovni me i zapovjedi mi da dođem k tebi, da te sa svetima tvojim hvalim i slavim u vijeke vjekova. Amen. Pomolimo se. Gospodine, primili smo nebeske sakramente. Uz pomoć blažene Djevice Marije sigurno smjerno te molimo da svučemo iskvarenu starinu i obučemo Isusa Krista, početnika novog pokoljenja, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Anđeo Gospodina vijesti o Mariji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Evo službenice Gospodnje. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. I riječ je tijelom postala i prebivala među nama. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Milost svoju molimo te, Gospodine, ulij u duše naše, da mi koji smo po anđelovu navještenju spoznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj i križu k slavi uskrsnuća, privedeni budemo po istom Kristu, Gospodinu našemu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Pomolimo se za sve vjerne mrtve, pokoj vječni daruj im, Gospodine. I svjetlost vječna svijetlu na njima. Počivali u miru Božjem. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.
Idite i ostanite u miru. Bogu hvala. Zdravo, Djevo, svih milosti puna, vječnog sunca ogrnute sjaj. Oko čela zvijezda na ti kruna, ispod nogu stenje pakla znaj. Rajska djevo, kraljice Hrvata, naša majko, naša zoro, primi čiste ljubavi nam žar, rajska djevo, kraljice prvata, naša majko, naša zoro, srca primi dar, primi čiste ljubavi nam žar. Blažena si, jer po svak si čista, zmiji da ne okuži ti grud. Zvijezda sreće i nama zablista, noći grijeha mrak rasprši hud. Rajska djevo, naša majko, naša zoro,